riječi Jahvina, Gospodinu mojemu. Sjedi mi s desna dok ne položim dušmane za podnožje tvojim nogama. Žezlo tvoje moći protegnut će Jahve sa Siona, vladaj posred svojih neprijatelja. Spreman je tvoj narod u svetim odorama za dan tvog junaštva. Kao rosa iz krila zorina, uzate su mladi ratnici. Zakleo se Jahve i neće se pokajati. Do vijeka ti si svećenik po redu Melkizedekovu. Gospodin ti je s desna. On će oboriti kraljeve u dan gnjeva svojega. On će suditi narodima, bit će trupla na gomile, po svoj zemlji raskoljenih glava. Na putu će se napiti s potoka, visoko će dignuti glavu. Aleluja! Svim srcem ja ću slaviti Gospoda. U srcu pravednih ljudi i u saboru. Velika su djela Gospodova. Svi oni koji ih voli, njih i proučavaju. Njegovo djelo blista od sjaja, a njegova pravda traje zauvijek. On je htio da se podsjeća na njegova čuda. Gospod je dobrohotan i milostiv. Onome tko ga se boji, on je dao blago. On se uvijek podsjeća svog saveza. Svom narodu on je pokazao moć svojih tijela, dajući mu baštinu neznabožaca. Djela njegovih ruku su istinita i pravedna. Svi njegovi propisi su pouzdani. Uspostavljeni su zauvijek, načinjeni od pravičnosti i istinitosti. Svom narodu on je poslao oslobođenje, propisao zauvijek svoj savez. Njegovo ime je sveto i strašno. Načelo mudrosti je bojati se Gospodina. Svi oni koji čine to zaista su razboriti. Njegov hvalospjev traje uvijek. Blago čovjeku koji se boji Gospoda, komi su veoma omiljale zapovijesti njegove. Silno će biti na zemlji sjeme njegovo, rod pravednički bit će blagosloven. Obilje je i bogatstvo u domu njegovu i pravda njegova traje do vijeka. U tami sjaje vidjelo pravednicima od dobroga, milostivoga i pravednoga. Blago onome koji je milostiv i daje uzajam. On će dati tvrđu riječima svojim na sudu, jer neće posrnuti do vijeka. Pravednik će se spominjati uvijek. Ne boji se zla glasa, srce je njegovo stalno, uzda se u Gospoda. Utvrđeno je srce njegovo, neće se pobojati i vidjet će kako padaju neprijatelji njegovi. Prosipa daje ubogima, pravda njegova traje do vijeka, rog se njegov uzvisuje u slavi. Bezbožnik vidi i jedi se, škrguće zubima svojim i zane. Želja će bezbožnicima propasti. Aleluja!
Hvalite sluge Jahvine, hvalite ime Jahvino. Blagoslovljeno ime Jahvino, sada i dovijeka. Od istoka sunca do zalaska hvaljeno bilo ime Jahvino. Uzvišen je Jahve nad sve narode, slava njegova nebesa nadvisuje. Tko je kao Jahve, Bog naš, koji u visinama stoluje i gleda odozgo nebo i zemlju? Podiže iz prašine uboga, iz gliba vadi siromaha, da ga posadi s prvacima svoga naroda. Nerotkinji daje da u domu stanuje, kao radosna majka djece brojne.